Nije, ja sam tu u stvari da podržim inicijative gospodina ministra u tom pogledu i da kažem da općina Hadžići posjeduje resurse za dobru poljoprivrednu proizvodnju svijeta. U primjer toga svakako je ova zemljoradnička zadruga Tarči. Inače Hadžići kao jedna od 9 općina Sarajevskog kantona velikim svojom teritorijom je ruralna i može da predstavlja značajan proizvođač hrane, doduše u geografski otežanim uslovima, jer ipak je naša nadmorska visina nešto veća nego recimo u Posavini, tako da proizvodnja je nešto i otežanija i skuplja u tom slučaju.